Dragi gledatelji, dobrodošli u Školski magazin. S vama su Brankica Ledinski i Lovra Hokman. Pozdravljamo vas, dragi gledatelji, na početku ovotjednog pregleda događaja. Ovaj smo put za vas pripremili 5 priloga. Pogledajte. Dokle je stigla energetska obnova škola u Varaždinskoj županiji? Kako je tim elektrostrojarske škole izradio solarnu elektranu? Što su sve radili polaznici znanstvenog boravka u Varaždinu? Kako je završio talent show Max traži zvijezdu? Što se događalo na fazanijadi učeničkog doma u Varaždinu? Osnovna škola Novi Marof, koju pohađa više od 900 učenika, najveća je osnovna škola u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. U potpunosti je energetski obnovljena, pa učenici i djelatnici ne samo da imaju bolje i kvalitetnije uvjete za rad, nego se ostvaruju značajne uštede na energentima. Istovremeno traju radovi na energetskoj obnovi zgrade područne škole Drenovec, koja je matična osnovna škola Svibovec. To je jedna od najmanjih škola u županiji koju u ovoj školskoj godini pohađa samo 7 učenika. Energetska obnova osnovne škole Novi Marof najveća investicija u obrazovanje u ovom gradu od 1982. godine, kada je izgrađena sada obnovljena školska zgrada. Ona sada ima novu ovojnicu, zamijenjena je stolarija, ugrađena je dizalica topline. U školskoj sportskoj dvorani rekonstruirani su rasvjeta i klima komore, a na kosom krovu dvorane izgrađena je fotonaponska elektrana snage 30 kW. Proizvedenu električnu energiju škola će koristiti za vlastitu potrošnju, a višak predavati u elektroenergetski sustav. Pa mi već sad primijetimo na računima da su uštede, kažem, kad pogledate stolariju, fasadu i račune prije energetske obnove, i danas razlika je oko 50%. Vrijednost radova je blizu 7,5 milijuna kuna, od čega je 54% iz europskih fondova, a ostatak financira Varaždinska županija. Osim ove velike škole, sama Novomarofska osnovna škola ima i veliku područnu školu Remetincu, koja ima preko 200 đaka i još 3 dodatne područne škole, tako da posla još ima, tako da pročelnik i župan neka ne misle da su s Novim Marofom gotovi. Ovo je tek početak, a i u samoj osnovnoj školi ima puno još posla. Bitno skromnija bila je energetska obnova male područne škole Drenovec, u kojoj je 7 učenika i u koju su Europska unija i Varaždinska županija zajedno uložile 742 tisuće kuna. Pa eto, znači jako puno za učenike, za roditelje. Ja se zahvaljujem Varaždinskoj županiji što je dala nam podršku da ovakva jedna mala škola eto zablista u novom ruhu. Za sljedeću godinu imamo već, znamo da će nam se upisati više učenika, tako da ima poprilično male djece i nadamo se da će se održati eto i da će biti sve više i više učenika. Energetska obnova ovih dviju škola dio je ciklusa obnove koji je započeo prije 2 godine. 2018. smo već završili 3 škole, Bednja, Bukovec i srednja škola Novi Marof, 9,3 miliona. Nakon toga smo imali u prvoj polovici 2019. 3 područne, Lovrčane, Deljanac i Svetlin. A sada su studeni prosinac 19. Obilježili završetak radova 5 škola, Varske Toplice, Novi Marof, Radovan, Donja Voćaj i Martijanec. Pred nama su početkom 20. najveće investicije u ovom ciklusu, to energetske obnove 2. gimnazije Varaždin i srednje škole Ivanec. Nakon toga počinje novi val ulaganja, i to u područne škole Prigorec, Kuljevčica, Gačice, Podevčevo, Ladanje Gornje, Nova Ves, Petrija Nečka i Gornja Poljana, kao i u srednjoj školi Arboretum Opeka u Vinici. Tim elektrostrojarske škole iz Varaždina izradio je prijenosnu solarnu elektranu za potrebe Velebitske udruge Kutarevo. Elektrana se koristi u utočištu za mlade medvjede u Kutarevu kod Točca. Riječ je o projektu Erasmus Plus, u kojem uz elektrostrojarsku školu i udrugu Vuk iz Kutareva sudjeluju partneri iz Francuske i Bugarske. Kutarevo kod Otočca smješteno u uskoj Velebitskoj uvali, utočište je za mlade medvjede. 2005. godine uspostavljena je volonterska postaja s ciljem potpore projektu i razvoju lokalne zajednice. Tamo je nedavno postavljena i prijenosna solarna elektrana izrađena u Fab Labu elektrostrojarske škole u Varaždinu za potrebe održavanja napona na električnim ogradama oko nastamba medvjeda za koje se brinu u utočištu. Angažirali smo učenike da učenici sami dizajniraju takvu elektranu i nakon kontrole i par ispravaka uspjeli smo odraditi cijeli posao, ja mislim, prilično dobro.
Jeste li vidjeli njezinu primjenu? Jesmo, evo, zadnji posjet u Kuterovo bio je upravo sa tim ciljem da napravimo primu predaju naše elektrane i da vidimo, znači, njegovu funkcionalnost i educiramo, znači, tada njezine buduće korisnike o načinu primjene. Evo, sve je prošlo super, elektrana funkcionira, korisnici su zadovoljni, bolje zadovoljni ne možemo onda niti mi biti. Mi smo dizajnirali u programu Solidworksa, znači, izgled toga, tih panela i na koji način budemo ga jačali, prenosili, tj. Konstrukciju cijelo napraviti. Nakon što smo osmislili način ojačavanja tih panela, trebali smo ih i sastaviti, te smo onda radili montažu i kasnije smo, kako se zove, i testiranje odradili da se vidi da li to funkcionira na način kako smo osmislili. Panele su imali snagu 400 W, imali smo izlaze na 12, na 220, na 5 V, bile su postavljene u mogućnost sklapanja i otvaranja kako bi se lakše moglo podesiti prema suncu. I imao je svoj inverter, to je pretvorač, na taj način smo mogli kao koristiti njihovu energiju. Partneri na ovom projektu su Francuska škola iz Toulouse, Eugen Montel Colomier, udruga Croatie Occitanie iz Francuske i udruga Vlahi Nature School iz Bugarske. Ovaj projekt ima posebno jedno značenje i za mene i za moje, kolege iz ove škole, a to je da je prije jedno 20 godina, ne sjećam se točno datuma, su Francuzi htjeli opet uvesti medvjeda na Pirineje. To je Pirineje, to je ogroman masiv francuski i odabrali su za to medvjede iz naših krajeva. Dobro, u Francuskoj se ti medvjedi zovu slovenski medvjedi, u stvarnosti to su slovensko-hrvatski medvjedi, jer jedan slovensko-hrvatski tim ih je doveo tamo. I gospodin Fortune, koji je tehnički direktor te škole, i ja smo razmišljali kakav da projekt napravimo da će se sviđati svima. I ideja je pala, napravit ćemo, predložit ćemo solarnu centralu za asocijacije koje se investiraju u zaštitu ili slijeđenje medvjeda. Učenici elektrostrojarske škole koji su radili na prijenosnoj solarnoj elektrani posjetili su Francusku. Naša zadaća bila je organizirati hrvatsku mobilnost, znači sakupiti učenike različitih smjerova elektrostrojarske škole i odvesti ih u Francusku, u Pirineje, da vide, znači, gdje će se instalirati i na koji način se kod njih instalira ova mobilna solarna elektrana, odnosno njihovo rješenje za tu ideju. Gledali smo kako su Francuzi, znači, ostvarili njihovu ideju prijenosne elektrane za tamo farmu koja se bavi uzgojem magarca. I išli smo s njima u Pirineje i mjerili smo kako njihova elektrana puni baterije i kako može puniti druge uređaje, znači punili smo svoje mobitele. Onda smo išli malo u njihovu školu u Francuskoj, gledali smo njihove, znači, praktikume, kako imaju praktične te sobe, pune radionice. Francuski su pak učenici bili u Hrvatskoj, posjetili Kuterevo i Varaždin. Ovaj projekt mi je omogućio da vidim jednu drugu zemlju, da vidim kako se to radi u drugoj državi i mislim da je to jako dobra inicijativa. Gosti iz Francuske u Kuterevu su vidjeli medvjede. Posjetili smo nacionalni park na Velebitu, htjeli smo ići do Zavižana, ali nismo mogli jer je bila velika oluja. Nadali smo se da ćemo prezentirati naš projekt na Zavižanu, ali nismo mogli jer je bilo loše vrijeme. Naši prvi dojmovi vrlo su pozitivni jer su naši učenici, koji do sad možda i nisu puno putovali, bili jako zainteresirani za ono što su vidjeli u Hrvatskoj i za susret s učenicima škole iz Varaždina. Osim što učenici u ovom projektu upoznaju druge krajeve i ljude, imaju priliku izraziti svoje kreativne potencijale, ali i dati svoj doprinos ekološkom projektu spašavanja medvjeda. Elektrostrojarska škola bila je domaćin polaznicima znanstvenog boravka, projekta popularizacije znanosti udruge Dar iz Zagreba i partnera. 20 učenika, većinom zagrebačkih osnovnih škola, posjetilo je prvu školsku televiziju u sklopu Centra izvrsnosti za hrvatski jezik te Centra izvrsnosti za fiziku i nove tehnologije, gdje je dobilo nove spoznaje.
Znanstveni boravak koji se provodi u suradnji s brojnim partnerima, među kojima su centri izvrsnosti Varaždinske županije, namijenjen je darovitim učenicima osnovnih škola koji žele proširiti svoje znanje iz znanstvenog područja i sporta. To je samo jedan od projekata koji provodi udruga DAR, koju su 2014. godine osnovali roditelji darovite djece s ciljem podrške darovitima, ali i educiranja roditelja i učitelja za rad s takvom djecom. Provodimo radionice za djecu, prvenstveno socijalizacijske. Naime, zbog različitog intelektualnog razvoja djece koja su darovita, često znaju imati problema u socijalnim odnosima i radimo upravo zbog toga s njima na socijalnim vještinama. Zatim s njima radimo radionice koje su vezane za učenje i kako učiti. Budući da darovita djeca često puta u nižim razredima nemaju problema sa učenjem i savladavanjem gradiva i nisu razvili toliko vještine za učenje koje će im biti potrebne definitivno, bez obzira koliko su daroviti, u daljem školovanju. Polaznici znanstvenog boravka u jednodnevnoj su radionici na prvoj školskoj televiziji upoznali sve faze nastanka televizijske emisije. Posebno je velika vrijednost za te učenike što su radili pod vodstvom svojih mentora srednjoškolaca, a nama je to bilo veliko zadovoljstvo zato jer smo mogli na jednom mjestu vidjeti taj završni proces formiranja naših darovitih srednjoškolaca od njihove identifikacije u prvom razredu do sad, evo, kad su već oni treći i četvrti razred i kad bez problema mogu preuzeti i izvršiti vrlo složene zadatke i to rade na vrlo uspješan način. Vidio sam kamere, kompjutere, sobu gluhu i vidio sam kako pričam sa ljudima ovdje. A što je gluha soba? Soba u kojoj nema jeke i iz koje ne izlazi puno zvukova. Što ti se najviše svidjelo od svega ovoga što si vidio? Spužva u gluhoj sobi. Pa vidjela sam zanimljive pokuse koje isto mogu napraviti kući. Kad dođem odmah sad mogu napraviti. Vidjela sam kroz teleskope sunce u astronomiji tamo. Igrala sam šaha sa svojim bratom, ali to nema veze. Vidjela sam kako se radi televizijska emisija. Daroviti osnovnoškolci posjetili su i Centar izvrsnosti za nove tehnologije i za astronomiju, te naučili nešto novo. Pa naučio sam da se sunce može vidjeti golim okom, već pomoću filtera i da se može gledati sunce i u pomoću nekih manjih teleskopa. Polaznici znanstvenog boravka sami su sudjelovali u eksperimentima u Centru izvrsnosti iz fizike. Napravio sam to da stavim malo bibera u vodu, uzmem tekući sapun, stavim ga na prst i onda umočim u vodu s biberom i onda se biber odmah odmakne od vode. Udruga DAR ima i više nego dobra iskustva rada na ovaj način. Pa izvrsna su iskustva, znači učenici uče na jedan njima zanimljiv način, nešto što njih motivira, jer oni su naravno se morali prijaviti za tu radionicu ako su htjeli doći. I naravno da učenici tamo gdje su motivirani će moći najviše i naučiti i napredovati. I ovako je u biti dodatne neke aktivnosti su našim učenicima, darovitim učenicama s teškoćama jako potrebne u biti. Nažalost, u sustavu ne dobivaju sve što bi im trebalo, pa mi se trudimo na ovakve načine im ponuditi nekakve dodatne znanstvene i druge sadržaje. Ima tu i likovnih i svakakvih na našem ovom projektu Znanstveni boravak. Daroviti učenici i oni s visokim sposobnostima trebaju dodatne sadržaje koje će smatrati izazovom i koji će im omogućiti kontinuirani napredak. A jednodnevna radionica znanstvenog boravka na elektrostrojarskoj školi pokazala se punim pogotkom. U Hrvatskom narodnom kazalištu u Varaždinu održan je peti festival Max Zugden Superstar 2. Riječ je o talent showu na njemačkom jeziku u kojem su sudjelovali srednjoškolci i studenti s područja Hrvatske. A najbolji su bili učenici srednje škole Ivanec koji su osvojili prvo mjesto za glazbenu izvedbu, dok je prvo mjesto za scensku izvedbu osvojila glumačka družina druge gimnazije iz Osijeka.
Za organizaciju ovog događaja pobrinuli su se Gospodarska škola i Udruga Europski kulturni krug iz Varaždina pod pokroviteljstvom Ministarstva znanosti i obrazovanja. Njemački je jezik tradicijski, kulturološki, povijesno, ali i geografski nama najbliži jezik. Danas u Europi njime govori više od 100 milijuna ljudi. Na važnosti učenja njemačkog jezika žele ukazati sudionici talent showa Max Sucht den Superstar. Ovaj jubilarni peti talent show privukao je oko 100 sudionika u pratnji 28 mentora. Učenici su se natjecali u pjevanju, plesu, glazbi i glumi s ciljem popularizacije njemačkog jezika u školama. Mi ove godine slavimo 5 Maxa. Jako smo ponosni na naš mali jubilej. Sve je počelo prije 5, nismo znali kamo nas to vodi. Uglavnom, htjeli smo okupiti srednjoškolce i studente sa jednom jedinom vezom, a to je njemački jezik. Odlučili smo se da to bude pjevanje, ples, glazba, gluma. Tako smo eto 5 već u tom talent show na kojem je svake godine sve više i više natjecatelja. Eto ove godine 100 natjecatelja, gotovo 100, nije baš cijela stotka, ali gotovo 100 natjecatelja iz 22 škole iz cijele Hrvatske. Njemački je poslije engleskog najzastupljeniji jezik u Europi. Ja ću reći jedan naš stari moto koji smo odavno počeli koristiti. English ist ein Muss, Deutsch ist ein Plus. Zbog toga sve radimo kako bismo otvorili ovaj pojam i više jezičnosti kod mladih. Prvenstveno osnovna škola, onda i srednja škola, da bi se to nastavilo. Da bi se nastavilo u školi obavezno učiti najmanje 2 strana jezika, pa jedan od njih neka bude njemački. Sudionici natjecanja imali su priliku pokazati svoje poznavanje njemačkog jezika, kulture i tradicije. Pa važno je da se okušaju i na tom umjetničkom polju, da zapravo i dodatno nešto nauče. Moraju i tekst naučiti, recimo kad pjevaju pjesmu, jel? Kad glume također. Znači, to je isto važno za učenje stranog jezika. Show Max traži zvijezdu uspio je kupiti velik broj natjecatelja iz svih dijelova Hrvatske, a po prvi puta u srednjoškolce su nastupili i studenti. Znači, ima jako puno prijavljenih, 29 čak, iz cijele Hrvatske. Vidjela sam iz Makarske čak da su neki došli, dakle s mora. I svi su dobili raspored kad su na redu. Imamo prvi dio natjecanja do pauze, tu je 15 izvoditelja i izvođača, pardon, i onda ostalih u drugom dijelu. I to je to. I žiri gleda sve to i ocjenjuje. Natjecatelji su pokazali svoje glumačke, plesne, ali ponajviše pjevačke sposobnosti. Pobjednicima iz srednje škole Ivanec učenje njemačkog jezika je zadovoljstvo, a znanje ovog stranog jezika bit će im korisno u budućnosti. Pa važno je zato jer će im trebati u daljnjem životu i kao što u današnjim vijestima stalno slušamo izljev mozgova u Njemačku, Austriju gdje imaju bolji život, tako da će im to sigurno dobro doći u budućnosti. Predstavljamo se pjesmom njemačke pjevačice Yvonne Ketterfeld, a pjesma se zove Guten Morgen Freiheit. Učenici srednje škole Ambroza Haračića s Malog Lošinja odlučili su po prvi puta sudjelovati u ovom natjecanju. Jezici su dosta bitna stvar, barem po meni, a u svakom slučaju njemački jezik, mi smo Hrvatska, ako ništa, poznati smo po turizmu, puno Njemaca dolazi pa ono, makar zbog toga. Talent show Max Sucht den Superstar pomaže mladim ljudima da više nauče o njemačkom jeziku, kulturi i tradiciji, te da steknu samopouzdanje koje će im koristiti za sudjelovanje u sličnim projektima. U učeničkom domu u Varaždinu održana je tradicionalna fazanijada, natjecanje između novih stanara doma, odnosno fazana, i njihovih starih i iskusnih kolega lovaca. Spretnost i vještinu pokazali su u zabavnim igrama, a ovaj put pobjedu su odnijeli lovci. Fazanijada je u učeničkom domu u Varaždinu postala tradicija koja služi ne samo zabavi, već i boljem upoznavanju novih i starih stanara doma. U domu je 226 učenika, od kojih je 90 fazana, odnosno novih stanara. Među njima je i Ivan iz Koprivnice. U domu sam sad 3 mjeseca, sviđa mi se, ugodna je atmosfera. Jesi uspio već sklopiti neka prijateljstva? Da, uspio sam sklopiti puno prijateljstva i s razredom i s učenicima u domu. Što ti se najviše svidjelo ovako? Na prvi pogled kad si ušao u dom, što si prvo pomislio? Pa prvo sam pomislio da bude puno strože nego što zapravo jest, ali na kraju sam shvatio da nije toliko strogo i da je više manje opuštena atmosfera. Brankica iz Bednje, fazanka je bila prije 2, a sad je već iskusna stanarka doma.
Meni je u domu zapravo uvijek jako zabavno. Život u domu se razlikuje od onog mojeg doma. Nekako je sve jako organizirano, tempirano, vremenski smo ograničeni s doručkom, ručkom, večerom, raznim aktivnostima, vrijeme kada smijemo izaći, također nam je određeno, ali zapravo kada imamo tak dobre odgajatelje, kada imamo dobru komunikaciju s njima, svi jako lijepo surađujemo, imamo taj neki prijateljski odnos i odmah taj dom zapravo i postaje naš pravi dom. Imamo onaj osjećaj kao da smo zapravo baš doma. Laura je u učenički dom u Varaždin došla iz Zagreba. Volim promjene i željela sam iskusiti nešto novo. Tako da bi ovo bio, mislim, dobar korak za mene u budućnosti. Možeš li se prisjetiti kako je tebi bilo kad si bila fazanka? U početku smo se morali priviknuti, bilo je sve strano i čudno, no na kraju smo sklopili puno prijateljstva, naučili se, navikli smo se na jedni drugi, na suživot sa drugima i raznih stvari. Novi i stari stanari doma odmjerili su snage u 12 igara spretnosti i 4 glazbena kviza, a imali su i slatke muke. Gdje moraju ko prvi zagristi jabuku koja je namočena u linoladu, što upravo naše odgajateljice sad rade. Imamo lopticu na žlici gdje moraju prenašati lopticu s jedne strane na drugu na žlici bez da padne. Nakon toga imamo igru koja se zove Let aviona, gdje svako napravi svoj avion od papira i onda se natječu tko će bolje baciti, tko će dalje baciti avion. Između svega toga su glazbeni kvizovi gdje učenicima dajemo različite zanimljive glazbene brojeve i oni moraju nakon nekog vremena, nekih 10-15 sekundi, pogoditi o kojoj se pjesmi radi i o kojem izvođaču. Pokušavamo s igrama, znači, taj nekakav fizički dio malo više iskoristiti s obzirom na to da je i ovdje, kao na kraju krajeva i u školi, sjedilački način života nešto što je postalo svakodnevica. Fazanijada je samo jedan od načina zabave i zajedničkog provođenja vremena u učeničkom domu. Tu se stvarno puno trudimo, imamo 16 izbornih programa koje nudimo. Od toga imamo sportske programe od nogometa, košarke, stolnog tenisa, šah. Imamo i video skupinu, folklornu skupinu, glazbenu skupinu, multimediju. Znači, širok spektar nudimo učenicima. Imamo i našu teretanu gdje učenici mogu vježbati i naravno besplatna je. Nabavili smo im i stol za stolni nogomet kako bi oni mogli isto se svoje slobodno vrijeme na neki način provoditi tu kod nas u domu. Stol za stolni tenis i tako. Eto, to im pokušavamo organizirati da su što više sa nama i da se što više pokušava pedagoški djelovati na njih. I fazani su se već dobro upoznali s mogućnostima provođenja slobodnog vremena u domu. A što se tiče fazanijade, morali su se zadovoljiti utješnom nagradom, te im ne preostaje drugo nego da čekaju novu priliku za pobjedu iduće godine u timu lovaca. Bilo je to sve u ovotjednom školskom magazinu. Ekipa Prve školske televizije i dalje u potrazi za zanimljivim pričama i događajima. Ako ste propustili neku od naših emisija, možete pogledati na našem Facebook profilu ili YouTube kanalu pod nazivom Prva školska televizija, te na web stranici www.skolska-tv.com. Hvala vam što ste i ovaj puta bili s nama. Lijep pozdrav! Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.